Lijep pozdrav, dobrodošli. Gledate emisiju Iskoristi dan. Opet sam u društvu sa stalnim gostom, komentatorom tjednih događanja, vijesti, kojih ni ovaj tjedan nije nedostajalo, dramatičnih i euforičnih, a to je gospodin Hrvoje Marušić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, Hrvoje, kao što sam rekao, ni ovaj tjedan nije manjkalo dramatičnih, euforičnih vijesti i događaja. Tu sam nešto samo notirao. Održan je ministarski road show u Splitu. MMF je sindikate i građane osupnuo sa svojim prijedlozima, preporukama i traženjima. Privatizirana je splitska brodogradnja. Hrvatski predsjednik raspisao prve izbore za Europarlament. Davao i nezgodne izjave ovaj tjedan i komentare. Hajduk navodno pokraden, tvrdi oko Sokolovo. Jadranka Kosor izbačena iz HDZ-a, a sindikati i udruge građana najavljuju moguće prosvjede iz raznih razloga. U zadnjih 7 dana što birate kao događaj tjedna ili vijest tjedna, što vas je najviše dotaknulo i s čim bi započeli ovaj naš komentar tjednih događanja i vijesti? Pa mene osobno, ako pitate što me najviše dotaknulo, što mi je najinteresantnija tema, a mislim ne samo meni nego i da je, a to je odreknuće pape. Dakle, ipak nešto što nije uobičajeno, nešto što šalje jednu čudnu poruku svijetu, nešto što se zadnjih 600 godina nije dogodilo, to znači skoro pa nikad, to je bilo tamo negdje onda, znači u 14. stoljeću, ne znam kad. Dakle, davnih dana dok je ustroj bio potpuno drukčiji i crkve i svega skupa. Dakle, ovo je jedna, meni osobno kao vjerniku, katoliku, meni iskreno rečeno jedna čudna poruka, čudan događaj, ne znam čime motiviran, a da ne posumnjamo da iza svega toga ima nešto. Neka teorija zavjere. Šta u ovom slučaju nikako ne bi želio vjerovati, ne bi htio vjerovati. Jednostavno, odreknuće pape je nešto šta se kaže, ako je to po Božju, ako je Bog to dao, onda se odreći od toga ne bi smio niko. Ali evo, dakle, mi živimo u turbulentnom vremenu gdje ni uloga pape više nije šta je nekad bila. Znači, jeste li skloni nekakvim teorijama zavjere, bez obzira na svoj svjetonazor i na svoju pripadnost vjeri i katoličkoj crkvi? Jeste li skloni s jedne strane toj nekoj teoriji zavjere ili onom što ljudi kažu, on je ipak jedan Njemac racionalan koji je u određenom trenutku shvatio da nema snage za velike projekte u toj životnoj dobi? Mislim, da, pa evo upravo tako... Možda je razlog uistinu tako prozaičan, ljudski. Takvo pitanje upravo se na tim razinama ne bi smjelo postavljati. Dakle, da neko posumnja u nešto što je toliko sveto kao što bi trebala biti stolica Svetog Petra. Jednostavno zbunjuje u današnje vrijeme nesigurnosti državnih institucija, svega što se događa, međunarodnog poretka, krize u svijetu, moralne krize svakojake. Jednostavno ta crkva i papa su utočište duha. Vrlo sam iznenađen nakon onoga šta je bilo sa njegovim sobarom, sa tim nekakvom dokumentacijom, sa svim zajedno. Ne bih htio ni slučajno špekulirati oko toga, ali ja osobno samo mogu reći kao običan smrtnik, ja bi volio da se to nije dogodilo, a sad vjerovatno postoje razlozi za to, možda ćemo ih saznati jednog dana, možda nećemo nikad. Da. Dobro, vratimo se mi onda u Hrvatsku na ove naše domaće teme i dileme kojih uistinu ima svaki dan sve više, ali čini se da smo došli do nekog dna, do nekog kraja, nekog možda novog početka ili zaista bezizlazne situacije. Situacija u društvu i dalje depresivna, ali evo ga, ministarski road show održan je u Splitu, ministri, njih dobar dio ključnih resora održali su prezentaciju vladinog programa, ključnih mjera za poticanje gospodarstva, oživljavanje gospodarstva, stvaranje afirmativne poduzetničke klime. Jeste li pratili to događanje na Ekonomskom fakultetu u Splitu i kakve ste poruke iščitali iz ovog događaja? Da, naravno da sam pratio. Je li to bio event ili zaista jedna ozbiljna prezentacija jedne političke namjere, volje, cilja i programa? HUP je bio i suorganizator tog projekta, tako da naravno da sam bio i nazočan i da sam
budno, rekao bi, pratio događaje. To mi je posao, na kraju krajeva, bavim se time cijeli svoj radni vijek, zadnje 24 godine od kada imam firmu svoju. Mi smo vidjeli jednu lijepu analizu. Branko Grčić kao dobar ekonomski teoretičar, bivši dekan Ekonomskog fakulteta u Splitu, je situaciju prikazao kao studentima na fakultetu. Dakle, on je konstatirao da je situacija takva i takva, da je nelikvidnost takva, da je sve on to fino nabrojio i sve što je rekao je točno. On nigdje nije pogriješio, on je to izuzetno kvalitetno, dobro napravio kao pravi znanstvenik. Dakle, to je bio jedan znanstveni pristup tom problemu. Ostali ministri su se nadovezali uglavnom na to da konstatiraju činjenice. Mi te činjenice više manje svi znamo, a ako ne zna, osjeća ih, ako ništa drugo. Dakle, ako ih ne zna prenijeti na papir, onda zna koliko ima novaca u takuinu. Ono što je mene najviše iznenadilo pa i razočaralo, rekao bi, unatoč uloženom velikom trudu oko toga svega skupa i unatoč svemu, ja mislim da je to pozitivno i da bi ministri trebali to češće raditi, godišnje bar 2 do 3 puta, da ta komunikacija između ministara, vlade, poduzetnika i građana na kraju krajeva može rezultirati samo dobrim stvarima. Tu nije bilo zle krvi, tu nije bilo nikakvih podmetanja, tu nije bilo zloće s bilo čije strane, ali ja moram priznati da sam malo razočaran jer nisam vidio prijedlog rješenja. Dakle, najprije razočaralo me šta moj omiljeni ministar Slavko Linić opet se nije ukazao ni pokazao. On jednostavno očito nema odgovore na pitanja. Dobro, bio je njegov zamjenik, gospodin Lalovac. Ne znam, ali zamjenik je zamjenik, a ministar je ministar. Svi drugi ministri su bili. Nema ministra, tu je zamjenik. Da, ali gospodin Lalovac ne može odgovoriti na pitanja na koja bi trebao odgovoriti ministar Slavko Linić, koji je ta nekakva pravila nova postavio. Ja u dubinu sad tog odnosa između Ministarstva financija i poduzetnika ne bi ulazio jer bi mogli pola sata ili sat pričati samo na tu temu. U svakom slučaju ti odnosi nisu dobri, to je činjenica. A ostalo, kažem, prijedlog rješenja nismo čuli, nismo vidjeli. Vidjeli smo puno dobrih želja, puno dobrih namjera, puno optimizma, što je isto jako dobro, ali konkretne prijedloge rješenja, konkretne projekte koji postoje i koji mogu napuniti proračun. Ja bi evo Slavka Linića samo jedan detalj pitao, što njegovog zamjenika nisam mogao pitati i neću širiti dalje temu, ali projekt Splitorina, dakle jugozapadni dio Lore, je težak 1 milijardu eura. U 1 milijardi eura ima cca 200 milijuna eura PDV-a. To je 1,5 milijardu kuna našeg novca. Ministar financija je srezao javnim djelatnicima plaće za 3%, što na godišnjoj razini iznosi 1 milijardu kuna. Dakle, implementiranjem projekta Splitorina, jugozapadnog dijela Lore, u život grada Splita, samo jedan splitski projekt je mogao ne pokriti taj minus od 1 milijardu kuna, nego još donijeti suficit od pola milijarde kuna i radnicima figurativno rečeno povećati plaću za 1%. Samo jedan projekt. Znate koliko takvih projekata u Hrvatskoj ima? 100. Dobro, moje sljedeće pitanje Hrvatska je Dubaj. Ne bih želio da postanemo baš Dubaj, ali tako perspektivni za investitore u svakom slučaju da. Ali moje pitanje jeste to, znači generalno, kako pokrenuti hrvatsko gospodarstvo u najkraćem roku? Niste u prilici, ali da jeste u prilici, na koji način, kojim mjerama, kojim zakonskim postojećim rješenjima ili nekim novim, jer je za donošenje nekog zakona potrebna određena procedura. Znači, poštujmo zakone, poštujmo proceduru, poslušajmo struku, surađujemo sa strukom i izvucimo Hrvatsku, pokrenimo Hrvatsku, oživimo hrvatsko gospodarstvo. Kako? Tko ima taj, da ste u prilici, imate li tu Aladinovu svjetiljku koja bi neki poduzetnički duh pustila iz lampe, odnosno vratila optimizam u hrvatski život, u hrvatsko društvo? Pa Hrvati da nisu optimisti odavno bi već
potonuli. Moralno, psihički svakako drugčije. Zato se dobro, ne može... ali neka ispitivanja govore da više nismo baš toliki optimisti. Dobro, da, slažem se. Relevantnih institucija. Dakle, ne ovako paušalna ocjena. Bilo smo ili s nečije strane. Da, to je pitanje koje može riješiti isključivo vlada Republike Hrvatske. Neka buduća vlada ova to ne može riješiti jer je već propustila priliku. 1,5 dana je prošlo za radikalne mjere, rezove kasno. Lokalni izbori su blizu. Dakle, ova vlada ne može napraviti više ništa, definitivno. Mi moramo samo, evo, ko preživi pričat će, čekat da prođe i ovaj vlak i da vidimo ko će se pojaviti na sljedećim parlamentarnim izborima sa konkretnim programom ukidanja stotina jedinica lokalne samouprave, županija, državnih agencija, paratijela, parafiskalnih nameta koji ima 240 u Hrvatskoj više nego igdje u svijetu. Dakle, u Hrvatskoj je stvorena jedna šuma propisa, zakona, zakonskih podakata, naputaka gdje vi jednostavno kao u video igri uđete u taj žrvanj, idete fazu po fazu i svaki put vas neko pogodi i vrati na početak. Dakle, u Hrvatskoj se u ovoj video igri poduzetničkoj ne može pobijediti. Nema tog projekta koji je danas u Hrvatskoj rješiv, nema tog kapitalnog projekta koji se može riješiti u bilo kojoj državnoj instituciji. U Hrvatskoj treba mijenjati sustav, u Hrvatskoj nije dovoljno mijenjati zakone, u Hrvatskoj treba mijenjati sustav. To mora neka nova buduća vlada izaći s tim programom i to napraviti. Jer ukoliko se u Hrvatskoj ne svede na 100 općina, na 4 ili 5 županija, onda ova država ne može funkcionirati. Mi smo se ugušili iznutra, ovaj put nam nisu krivi ni Srbi, ni Slovenci, ni Kinezi, ni Makedonci, ni Njemci, ni niko, ovdje smo krivi sami, mi smo jednostavno sebe zagušili iznutra šumom, hrpom nepotrebnih propisa, dupliranjem ingerencija, ne dupliranjem, nego preklapanjem i po 5 ministarstava, županija, gradova, općina nad jednim predmetom. Jednostavno vi to ne možete dovesti ni jedan projekt u kraj. Danas u Slobodnoj čitamo dole u Makarskoj hotel veliki nakon 12 godina sudovanja Vrhovni sud vrati stvar na početak. U ovoj državi se ne može raditi. Niko nema za to živaca, niko nema kapitala za to. Ja imam 3 svoja projekta, svaki je ušao u 6., jedan i u 7. godinu. Nigdje ja u tim projektima nisam naišao na problem. Niko meni nogu nije zapeja da pače. Grad Kaštela je zbog mene i GUP mijenjao na realnoj osnovi, dobroj osnovi i hvala svim vijećnicima grada Kaštela koji su pomogli da projekt Sokolana, benzinske pumpe, servisne zone i sportske lučice se implementira bar u GUP. Ministarstvo zaštite okoliša 4 puta dorađuje vlastiti dokument. To je situacija gdje čovjek može jedino poluditi i ništa više reći na to. Gdje je rok od 30 dana premašen za 4 puta. Gdje ja taj dokument još nisam dobio. Dakle, sve suglasnosti sam prikopio. Taj dokument ja još nisam dobio jer ga... A bez tog dokumenta? A bez tog dokumenta nema lokacijske dozvole. Bez lokacijske dozvole nema koncesije. Bez koncesije nema 30 radnih mjesta, nema PDV-a, nema poreza i Slavko Linić se onda čudi u čemu je problem. Kaže, poduzetnici neće da ulažu. Kako da ne? Da.